Hvaljen Isus i Marija i Sveti Josip, dobrodošli u prozor Svetog Josipa Laudato televizije. Kroz prozor Josipove Laudato televizije, mogu to i tako reći, zavirujemo u Josipovu kućicu. I tamo jedna mlada dama, mlada vjeroučiteljica, Darija Jajčević. Kako si? Odlično. Ajde, baš mi je drago. Drugi put si već ovdje, jel'a? Drugi put kod vas, da. Znači, nema straha, to smo sve... Nema to. Nešto se dogodilo drugi put? Je, dogodilo se. I upravo po zagovoru Svetog Josipa. O, pa da čujem. Ja se dogodila ljubav? Je. Je, kak je to lijepo. Dogodilo se, da. Pa evo, kak je to bilo? Znači, već niz godina sam u zajednici Marine Legije. I kako zapravo u Legiji jedan od zaštitnika je upravo i Sveti Josip. A nisam baš nekako kroz to vrijeme nekak osjećala neku osobitu privrženost prema Svetom Josipu. I onda sam jednom prilikom čitala Tereziju Avilsku i pročitala upravo što ona govori. Koja isto bila zaljubljena Svetog Josipa. Sve samostalno posvetila njemu. Da, upravo to. I upravo me to jako kod nje iznenadilo što je napisala za njega. Kako zapravo on, po njegovom zagovoru, dobimo mnoge milosti. Mm-hmm. I tako sam onda ja odlučila se moliti Svetom Josipu. I evo, zaista Josip mi je uslišao dvije, možemo reći, molitve. Prva molitva je bila to još kad sam studirala. Odlučila sam moliti 30 dana Svetome Josipu da mi pokaže koji je put za mene. Je li redovništvo ili brak, obitelj. Jer nisam bila nikak sigurna što i kako, kojim putem krenuti. A trebalo se nekako ručiti. Kako je jaka bila ova želja za redovništvo? Pa bila je toliko da sam godinama o tome razmišljala, da ili ne. Tako jesi da... probala možda otići u neki samostan malo izbliza, vidjeti kako sestre žive? Ili... To nisam, ali sam proučavala mnoge uvijek redove. Kao ono, koji, koji na primjer? Pa... Da ih malo zreklamiramo. Pa ne, ja sam niš konkretno, nego uvijek sam gledala da bi možda najviše voljela karizmu kojoj se posvećuje mladima. I onda sam uvijek gledala tako ove zajednice, odnosno redovničke zajednice koje dijeli na nekakav taj način prema tom smjeru. I tako, nisam se nikad nigdje pronašla u smislu da bi rekla ta zajednica bi bila za mene. I onda sam, evo, kao što sam rekla, odlučila sam se moliti Svetom Josipu i onda jednostavno nakon te molitve sam nekako u srcu zapravo spoznala da je brak, odnosno obitelj, da to želim i da to Bog želi od mene u mojoj budućnosti. I, znači, to nije bilo nikakvih izvanrednih nešto da sam ja doživjela, nego jednostavno sama sa sobom sam bila sigurna da je to ono što je Božja volja za mene, obitelj. I nakon toga, naravno nisam imala nikoga, nikakvog dečka, onda sam rekla, dobro, ako je ovo mi Sveti Josip izmolio, da mi se... Čuću si ti ono koji Marija, a kako će to biti kad ja muža ne poznam? Upravo to, da. I nakon toga onda sam opet odlučila moliti 30 dana Svetom Josipu da mi pokaže se koja je ta osoba za mene. I naravno, opet sam to izmolila. I upravo u trenutku kad je završavala ta pobožnost, 30 dana Svetom Josipu, nekako sam, evo sad, moj sad trenutni zaručnik, sam ga upoznala, ali nisam ja ni bila ni svjesna da bi to bilo to možda. Nego je tako sam ga samo upoznala i nakon nekog određenog vremena, mislim godinu dana ili pola godine, smo se mi nekako intenzivnije krenuli družiti, upoznavati i evo danas smo zaručeni. On je trebao biti ovdje, ali zbog obaveza... Nažalost nije mogao. Da, nije mogao doći, tako da... ali smo se onda dogovorili, nakon vjenčanja vašega... Da dolazimo ćete biti zajedno, onda ćemo to sve ispričati i na neki način potvrditi. Može. I dobro, da li se sad nešto u tvom životu, članica si Marine Legije, što na neki način i podrazumijeva, a i poznato mi je da se rado družiš s molitvom, odnosno s dragim Bogom kroz molitvu, a nakon tog iskustva intervenata, evo konkretni sa strane Svetog Josipa, tvoj život, je li se tu nešto u molitvenom redu, nešto promijenilo, pojačalo ili... Pa... Mislim, ostalo je uvijek sve ono isto, ali nekak uvijek taj odnos kad se ide prema Bogu je uvijek sve jači i jači. Recimo, pogotovo nakon, evo, konkretno Svetom Josipu, zaista nakon toga što sam dobila te milosti, zaista, ono, kak je Terezija Avilska isto rekla, širiti tu pobožnost. I uvijek tak susretam neke ljude koji ne znaju kako, što je kažem, pomolite se Svetom Josipu.
Rekao, ja imam iskustva i znam da pomaže. To je ono koje što je Tereza Javorska rekla. Ako neko ne vjeruje, neka proba, jer se još nije čulo da se neko iskreno obratio Blaženoj Devici Mariji i Svetom Josipu, da je ostao uskraćen. Zanimljiva je još jedna njezina rečenica koja kaže, ako se koji put i dogodilo da se meni pričinilo kao da me Sveti Josip ne čuje, to nije bilo zato što me nije čuo ili ja nisam dobro molila, nego je pripremao nešto puno više nego što sam uopće mogla tražiti. Tako je bilo prvi kod mene. Ja sam mislila, ono, nema odmah odgovora. Nego tek kasnije, onda sam upravo to što ste rekli, Bog priprema to nešto puno bolje. Pa šta, ovaj zaručnik baš je tako poseban? Pa za mene da. Dobro. On je isto član Marijine Legije, je li tako? Da. Evo kratko, ta Marijina Legija koja djeluje u Sisačkoj biskupiji, ono prvo što je, po čemu je prepoznatljiva, da je mlada. Ima dosta po mladim članovima, gdje ste zapravo, to je jedna mlada crkva, mogli bismo reći, i koja je bogata programom. Možda samo jednu malu retrospektivu, naravno uz jedan konkretan, intenzivan duhovni život, imate i neke megaprojekte. Pa ako tako vi kažete, megaprojekti, da, glazbeno-scenski prikaz živih jaslica. Znači, jeste počeli sa jaslicama ili sa pasijom? Prvo su bile jaslice. I to je bilo još... Koje godine? A jo, ne sjećam se koje godine. Prije nekih deseta godina čak negdje su bile prve. A moguće, da. Tako negdje. I od tada niste prestali, ili tako? Nismo. Počelo je sve u Petrinji, pa malo u Sisku i onda... Da, gdje su nas zvali svećenici, tamo smo onda i gostovali. Evo i kod vas smo bili par puta. I opet ćete. I opet ćemo, da. Tako da, gdje nas pozovu, tu i gostimo. Da, i osim jaslica, tu su još i... I pasija, znači Isusova muka, smrt i uskrsnuće. Kad kažemo megaprojekti, to unutra sudjeluje oko stotinja glumaca, ali tako? Pa tako negdje, da. Od najmanjih do najvećih. Kako dugo se pripremate za to? Pa dosta dugo, zato što to sve treba. Svake godine osmišljavamo drugačije scene, nije uvijek isto, uvijek je nešto drugačije. Pa onda uvijek na tome radimo, snimanje glasova, glazbe i sve to da se onda sve složi kako treba. I onda nakon toga kad se sve složi, onda imamo baš probe gdje uvježbavamo glumce, kako što i slično tomu. I sada iz toga, dakle, vaše intenzivne ove molitvene aktivnosti, nastali su ti, nazovimo tako, megaprojekti jaslice, žive jaslice, živa pasija. Zapravo je tu se oslikava kompletan Isusov život, samo od vremena do vremena stavite naglasak možda na neke dijelove koje su evanđelisti zapisali, ali sad vam to još nije dosta, pijete korak dalje. Tako je, možemo reći. A to je? Evo, prvi mladi fest koji će se organizirati i dogoditi uskoro u Viduševcu. Tako je, to je jedan događaj koji još nije u Hrvatskoj bio, a nastoji na temelju upravo mladi festa u Međugorju koji se već tamo održava 30 godina. Jednostavno došla je ta ideja da bi mogli tako mi nešto organizirati i ponuditi mladim katolicima da i oni to dožive, odnosno da dožive Boga kroz taj program koji je mladi fest nudi. Ko je dao ideju? Kako je došlo do toga? Došli na ideju tako što je vjeroučitelj Vlado Sučec, on je, znači, prošla godina u Međugorju dok smo bili na tom mladi festu, pomislio kako bi bilo lijepo da jedan takav susret bude u Hrvatskoj. I to njemu samo tako, možemo reći, prošlo kroz glavu. I onda sljedeći dan ili to popodne tog dana, znači, bila su svjedočanstva na tom mladi festu i čuje kako u drugim državama, Mađarska mislim da je tada bila svjedočila, kako su oni organizirali u svojoj državi mladi fest na temelju mladi festa iz Međugorja. I onda je s tom ideju došao k nama i mi smo svi radosno to prihvatili kao zajednica, da želimo to. Ta zajednica, koliko je to ljudi otprilike? Pa ima, ne znam, stotinjak, što se tiče konkretno Petrinja gdje ja jesam. I koji ste onako živo aktivni, dakle to nije tih stotinjak. Da. Znači, i dobro, zajednica je prihvatila i onda? Da, i nakon toga smo onda otišli do povjerenika za mlade Sisačke biskupije, velečasni Ivan Grbešić. Njemu smo rekli isto tu svoju ideju koju nas je podržao. Nakon toga odlazimo k biskupu Vladi Košiću, isto također iznosimo ideju i podupire nas. Ono kako si mi rekla, prvo ste došli veličanstvom Ivanu, pa se poslao biskup, onda se biskup ponovno poslao veličanstvom Ivanu, jel? Da, tako je. Malo vas su šetali, jel? A dobro, to je na neki način i propitivanje koliko ste vi jaki u toj zamisli da to stvarno i ostvarite. Možemo to i tako shvatiti.
Pa možemo, da. Snimili ste spot i biskup vas podržava tamo. Tako je, da. Dakle, stoji i povjerenik za pastoral mlade. Da. Kako će izgledati Mladi fest? Mladi fest je osmišljen kroz 3 dana. Znači, počinje 21. lipnja, petak, u 16 sati i započinje naravno prvo sa molitvom, zatim svjedočanstva i kateheze, nakon toga krunica, zatim nakon krunice sveta misa i taj dan petak će biti upravo, što ste spomenuli, glazbeno-scenski prikaz Pasije Isusove muke. To je što se tiče petka. Subota, znači program počinje u 9 sati ujutro do 12, znači do podneva, gdje su kateheze i svjedočanstva. Nakon toga od 12 do 16 sati je pauza, da se odmorimo i malo okrijepimo. Nakon toga u 16 sati ponovno započinje program koji također započinje sa katehezama i svjedočanstvima. Opet sveta krunica, misa i tu večer, subotu, Božja pobjeda i Alan Hržica će imati duhovni koncert. Nedjelja, opet program u 9 sati ujutro, kateheze svjedočanstva i završava sa svetom misom koju predslavi naš biskup Vlado Košić i na kraju je poslanje, odnosno možemo reći zadatak svima nama da širimo radosnu vijest. A od ostalih još sudionika poznatih možemo... Da, ko su ti predavači koji će držati kateheze? Prvu večer možemo reći je otvara nam međugorski župnik fra Marinko Šakota. Zatim dolazi nam i don Damir Stojić koji će imati katehezu, pater Rike Mandurić. Mislim su ta dva imena dovoljno poznata svima. Studentski kapelan i pater Rike koji je prije djelovao u Zagrebu Palmotićevo. I sad se vratio ponovno. I sad se vratio, da. I koji još imamo? Da, iz Sisačke biskupije imamo svećenika, znači povjerenika za mlade velečasnog Ivana Grbešića i prijašnjega povjerenika velečasni Branko Koretić. Pa oboružila ste se jakim ljudima. Pa možemo reći da da. Što očekujete od mladih? To je teško pitanje. Imate li neke ciljeve koje ste si zadali ili tako ili jednostavno to prepuštate Duhu Svetome? Naravno da prepuštamo Duhu Svetom jer mi smo sve svoje učinili i možemo reći sluge smo beskorisne. A očekujemo, evo ja prvo to želim da se svi jednostavno, da iskuse Boga. Ja vjerujem da na tom susretu mogu čuti Božji glas što im Bog želi reći. Jer vjerujem da Bog preko neke riječi nekog svećenika, nekog mladog koji će svjedočiti tamo, može progovoriti i reći nekoj osobi nešto što mu je potrebno za daljni rast u duhovnom smislu. Tako da evo, vjerujem da je to prvo. Ono što mi je još drago, što će mladi imati priliku za ispovjed, tako da i svećenici će biti tu da se mogu jednostavno pomiriti s Bogom. I mislim, po meni su to dvije najbitnije stvari. Ti si vjeroučiteljica. Da. Ali ne radiš kao vjeroučiteljica. Trenutno, jer nema posla. Da. Ali s druge strane, jako si angažirana oko svih ovih projekata i te neke živosti unutar župnih zajednica, pa evo i unutar biskupijske zajednice. I koliko je za jednu vjeroučiteljicu važno da bude tako prisutna pored onog redovitog vjeronauka u školu? Ja smatram da kao vjeroučiteljica je najbitnije svjedočanstvo. A to svjedočanstvo ja upravo mislim da mogu pokazati na takav način. Ponuditi nekome nešto, znači iskoristiti taj svoj neki talent koji mi je Bog podario. Jednostavno mislim da je to bitno. Evo. A valja se onda nadaš da će i doći stalno zaposlenje? Pa ja vjerujem u svoje Božje ruke. To još nisi molila Svetu Josipa. To će moliti Svetom Josipu. Nakon vjenčanja. Da, da. I onda će biti ono uskoro ili? Vjenčanje za godinu dana. Dobro. Pa evo ćemo još jedan put pozvati. Je li samo mladi mogu doći na Mladi fest ili imate neku dobnu granicu dok se može? Što se tiče sudjelovanja, nema dobne granice. Svi su pozvani. Bez obzira što samo ime kaže Mladi fest. Ja gledam to, znači svi smo mi mladi u srcu. Tako da to nisu bitne nikakve godine, koliko ima godina. Da, kad smo već kod godina, je li to ograničeno samo za Hrvatsku? Ne, ne, ne. Dolaze nam iz drugih zemalja. Prijavili su nam se iz Hrvatske katoličke misije, iz Njemačke imamo, zatim iz Bosne i Hercegovine. Imamo, jedna grupa se javila iz Srbije, zatim naravno Hrvatska iz svih raznih dijelova Lijepe naše. Ne znam sam koju još državu zaboravila, ali mislim da je, mislim da je Švedska isto u pitanju, Italija i da je to to. Ako sam neku izostavila. I samo još jednom da možda malo pojasnimo gdje to sve je.
To je znači u Viduševcu, jedno malo mjesto u blizini grada Gline. Glina je u blizinu Petrinje i evo to je znači Sisačka biskupija. Ali posebnost je tog Viduševca. On je pretrpio mnoge rane u Domovinskom ratu. Crkva je bila skroz razrušena, tamo nije svo stvarništvo bilo protjerano i tako. Točno. Viduševac je, što se tiče, u ratnim godinama bio uništen. Crkva konkretno je bila do temelja srušena. Zapravo cijela Sisačka biskupija je, što se tiče toga, dosta ranjena. I dan danas se neke crkve još uvijek obnavljaju i mnoge su obnovljene, ali još uvijek se osjećaju posljedice rata. A Viduševac je zapravo isto jedno mjesto gdje je mnogo toga stradalo u ratnim godinama. Pa i zbog toga je važno, i zbog sami Viduševac, Viduševčana, da na neki način osjete tu mladost i snagu mladih vjernika. I za njih će to biti, vjerujem, jedno veliko ohrabrenje i poticaj i blagoslov. Pa ja mislim da su oni već sad pokazali veliku radost, upravo što se to u njihovom mjestu događa, jer kako odlazimo tamo to sve pripremati u Viduševac kod velečasnog Marijana. Eto, konačno moramo i njega spomenuti. Naravno. Ipak su neke stvari se pokrenule i njegovim dolaskom uz poštovanje svih prijašnjih župnika. Tako je, što sam htjela reći, znači upravo mještani, odnosno župljani Viduševca, župe Svetog Franje Ksaverskoga, već sada jako, jako puno pomažu i uređuju sve tamo što je potrebno i otvorili su čak i sva vrata obitelji, mnogi mladi koji su, odnosno mladi koji su se prijavili da žele sudjelovati na Mladi festu će biti primljeni u obitelji, tako da već i tim načinom pokazuju veliku otvorenost i veliko srce. Evo za to sve što se organizira i što nas uskoro čeka. Darija, hvala ti lijepa. Želim puno uspjeha hvala. U Mladi festu, čemu sudjeluješ kao jedna od organizatorica i naravno da vjenčanje uistinu bude blagoslovljeno. Hvala. Bila je s nama u emisiji Prozor Svetog Josipa Darija Jajčević, jedna od organizatorica Mladi fest i evo osoba koja ima tako prekrasno iskustvo povjerenja Svetog Josipa koji je pomogao odlučiti se za svoj životni poziv i odmah pokazao s kim će taj životni poziv bračnog života ostvariti. Nastojte i vi tako utjecati se Svetom Josipu i sigurno ćete biti blagoslovljeni. Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip.